Pobratimstvo lica u svemiru. Tin Ujević, Hrvatska revija, 1932. godine. Ne boj se, nisi sam. Ima i drugih nego ti koji nepoznati od tebe žive tvojim životom. I ono sve što ti bje, ču i što sni, gori u njima istim žarom, ljepotom i čistotom. Ne gordi se, tvoje misli nisu samo tvoje, one u drugima žive. Mi smo svi prešli iste puteve u mraku. Mi smo svi jednako lutali u znaku traženja i svima jednako se dive. Sa svakim nešto dijeliš i više vas ste isti. I pamti da je tako od prastarih vremena i svi se ponavljamo i veliki i čisti, kao djeca što ne znaju još ni svojih imena. I snagu nam i grijehe drugi s nama dijele i sni su naši sami iz zajedničkog vrela. I hrana nam je duše iz naše opće zdjele. I sebični je pečat jedan nasred čela. Stojimo, čovjek protiv čovjeka u znanju, da svi smo bolji, međusobni, svi skupa tmuša. A naša krv i poraz svih nas u klanju opet je samo jedna historija duša. Strašno je ovo reći uho oholosti, no vrlo srećno za očajničku sreću. Da svi smo isti u zloći i radosti i da nam breme kobi počiva na pleću. Ja sam u nekom tamo neznancu i na zvijezdi daleko je raspreden. A ovdje u jednoj niti, u cvijetu ugaslom, razbit u svijetu što jezdi, pa kad ću ipak biti tamo u mojoj biti? Ja sam ipak ja, svojeglav, i onda kad me nema, ja sam šiljak s vrha žrtvovan u masi. O vasi ono, ja živim i umirem u svijema, ja bezimeno ustrajem u braći.